Na području općine Banovići počeli su radovi na sanaciji klizišta koje je nastalo tokom posljednjih elementarnih nepogoda u ovoj godini, a koje su zahvatile cijelo područje Tuzlanskog kantona. Obilne kišne padavine prouzrokovale su prekid putne komunikacije i jednog dijela naselja Prezici u mjesnoj zajednici Grad 3, za koje će putna komunikacija vrlo brzo biti uspostavljena. Prva faza podrazumijeva da ljudi koji su odsječeni gdje je klizište potpuno uništilo putnu komunikaciju za par kuća, znači sad ćemo da napravimo situaciju da ljudi mogu da ogrev i sve ostalo što treba da jednostavno da mogu da koriste put koji su do sada imali, a u drugoj fazi ćemo potpuno da saniramo to klizište. Radove na sanaciji klizišta dužine oko 60 metara financirat će općina Banovići iz sredstava civilne zaštite. Vrijednost izvođenja radova je 11.950 maraka bez PDV-a. Sredstva su obezbijeđena iz budžeta općine Banovići sa pozicije namjenska sredstva civilne zaštite i preventivne mjere. Kompletan projekat, odnosno vraćanje putne komunikacije u prethodno stanje, što podrazumijeva između ostalog i asfaltiranje ove dionice, bit će okončan sljedeće godine, a sredstva za drugu fazu ovog projekta obezbijedit će općina Banovići uz podršku kantonalne uprave civilne zaštite i federalne vlade.